Život u domu za starije i nemoćne posebno je lijepo proljeće, dijelom i zbog činjenice da se izvode i pjesme, odnosno recitacije koje se pripreme u korizmeno doba. Tako je bilo i ovoga puta tijekom uskrsne priredbe. Ovo je naša tradicionalna uskrsna priredba koju održavamo nakon Uskrsa, nakon Velikog tjedna, gdje se u korizmi pripremamo, tijekom cijele korizme pripremamo uskrsne pjesme i uskrsne recitacije. Naši recitatori, neki od njih sami sastavljaju pjesme i uglavnom i tijekom korizme, kada evo nemamo našeg druženja srijedom, mi evo nastojimo okupirati korisnike i gdje onda oni opet imaju korisne sadržaje. Riječi hvale idu vrijednom osoblju koje iz dana u dan nesebično pomaže i shvaća to kao mnogo više od pukog posla. Većinom su tu ljudi treće životne dobi, ali ima i onih mlađih, evo, koji su zbog zdravstvenih razloga završili u ovoj ustanovi. Naša zadaća je da im svaki dan bude ugodan, život dostojan čovjeka, a pogotovo u vrijeme blagdana da im ne nedostaje ništa u usporedbi sa onim danima što su imali kod svojih obitelji, kod kuće, da pače, da bude i bogatije, pa tako i večeras možemo vidjeti ovdje i članove obitelji koji su došli zajedno uživati u predstavi, koji su uvježbale naše i također vrijedne djelatnice. Vrlo brzo pripremaju se i nove aktivnosti koje umirovljenicima daju poseban razlog za vedar duh i u trećoj životnoj dobi, pa niti ne sumnjamo kako će se pjevati, pisati i družiti i dalje.